Bijeloj bas-gitari gospodin Sandi Bratonja. Na klavijaturama njegov djed. Na duploj klavijaturi, a uskoro i na kružnoj klavijaturi, to jest polukrug u obliku mjeseca, gospodin Saša Markovski. Na bubnjevima koji nisu naši, čiji su ovo bubnjevi? Ne, ozbiljno, tvoji bubnjevi su od tvoje mame, ali čiji su ovo? Ne ide ga. Uglavnom, na bubnjevima koji nisu naši, ali su tamo.